Ni ljetni praznici nisu omeli više od 30 učenika osnovne škole Don Lovre Katić iz Solina da se aktiviraju. Projekt Solinski vremeplov uključuje cjeloviti inovativni pristup kulturnoj baštini, usmjeren njezinom očuvanju i promidžbi kroz niz povezanih događaja i aktivnosti. Projekt zajednički provode osnovna škola Don Lovre Katić i javna ustanova u kulturi Zvonimir, a sve pod pokroviteljstvom grada Solina. Projekt na zabavan i metodički primjeren način povezuje obrazovne, umjetničke i kulturne sadržaje koji se, ne samo da su namijenjeni djeci i osmišljeni za djecu, već su i nositelji svih aktivnosti djeca. Oni su znači i sudionici kreativnih radionica, oni su kreatori promotivnog plakata, slikari, glumci, plesači, snimatelji, montažeri, video isječaka, filmova, redatelji. Pa ja bih rekla da je temeljna svrha ovog projekta otkrivanje mladih talenata već u najranijoj dobi. Djeca ponekad nisu uopće svjesna svojih talenata, nisu spremna izaći u javnost, nisu spremna prepoznati i to pokazati drugima. Mi na ovaj način preko projekata, budući da nam plan i program na neki način onemogućava razvoj tih prepoznatih talenata, ovo nam pruža mogućnost da djecu izbacimo u javnost, da djeca pokažu ono što mogu i što znaju. Ona u tome uživaju, užive se u te uloge koje mi na neki način dodijelimo, razvijaju se, stječu samopouzdanje, što je jedna velika, velika osnova za budući razvoj. Nedjelja je u Teatrinu Solinske gradske knjižnice bila rezervirana za završnu svečanost projekta. Djeca su s ponosom roditeljima i sugrađanima prezentirali što su naučili proteklog ljeta. Tako su posjetitelji mogli vidjeti dokumentarni film, igrokaz i nastup Kuda salona, a na kraju je održani kviz gdje su djeca pokazala zavidno znanje. Naučili smo stare izraze i preveli smo ih na književni jezik i na engleski. Stekla sam dosta novih prijatelja, upoznala nešto o svome gradu. Svidjelo mi se, ali na početku je bilo dosta spetljano zbog teksta, ali kad shvatite da je to zapravo jedan dio oduživanja u svome životu, puno se radujete i veselite. Oni žive s tom poviješću. Mi smo se kroz ovaj projekt ograničili ili orijentirali smo se na narodnu nošnju. Znači, koristili smo stare izraze koji su gotovo već zaboravljeni. Nastojali smo ih naučiti te izraze u književnom izrazu, a profesorica Ivanja ih je prevela na engleski, na neki način i taj engleski rječnik obogatila našim izrazima. Školski je kurikulum pretjesan za povijesno i kulturno bogatstvo koje krije ovaj kraljevski gradić uz rijeku Jadro. Projekti poput Solinskog vremeplova jedini su način da se djeca upoznaju s nasljeđem solinskih umjetnika Don Lovre Katića i Vjekoslava Paraća, arheologa Don Frane Bulića, Gospinim otokom ili Antičkom salonom. Djeca su željna znanja, podržimo ih u njihovoj želji.